Mi ćemo u narednim minutama ponovo na teren. Kolega Zlatan maločas kazao je da je naredna priča fokusirana na Sevdah. Stoga, Zlatane, jedva čekamo da čujemo sve ono što će uslijediti u narednom periodu. Izvoli. Vjerujem da jedva čekate, poštovana koleginice, jer posle ovog razgovora gdje nam je već potvrđeno da su cijene skočile i da će očigledno prema najavama evo stručnih lica još skakati, ljudima treba malo optimizma, malo veselja i dobre muzike. To će se dešavati upravo večeras u Kalesiji od 20 sati sa ovog mjesta gdje se mi nalazimo. A glavni krivac za večerašnje dobro raspoloženje svih onih koji budu ovdje je Damir Galijašević, predsjednik fondacije Sevdah Sarajevo. Dobrodošli u Tuzlanski kanton. Hvala lijepo, dobro vas našao. Pozdravljam sve gledalce televizije Tuzlanskog kantona i jako mi je drago što sam krivac večeras za dobro raspoloženje, a nisam krivac za visoke cijene. Odlično. Da mi kažete, šta je ono što ste spremili večeras, ne samo za kalesijsku publiku, nego za publiku s područja Tuzlanskog kantona koja će ovdje biti i podržati vaš rad? A ja se radujem tome, dakle, ja sam ovdje ispred Fondacije Sevdah. A Fondacija Sevdah je organizacija koja djeluje već više od godinu dana i koja onako na najljepši mogući način čuva sevdalinku. Dakle, daje joj jedan i naučni i umjetnički visoki dignitet. Cijelo ovo ljeto protiče nam u znaku lijepih koncerata širom Bosne i Hercegovine. Ja sam sretan što smo evo večeras ponovo u Tuzlanskom kantonu, svirali smo i u Gračanici prije desetak dana, evo nas večeras u Kalesi. I naravno vjerujem da ćemo, ako Bog da, nastaviti sa ovim putovanjima, sa ovim divnim pričama i širom Bosne i Hercegovine i nakon ljeta. Ove godine na poseban način prezentujemo, da tako kažem, naše značajne projekte koje smo radili u protekloj godini dana. Te obilježavamo 60 godina umjetničke karijere velikana sevdalinke gospodina Seje Pitića. Sa područja Tuzlanskog kantona je i još jedan drag velikan sevdalinke, gospodin Nežad Salković, koga od srca pozdravljam ovom prilikom i želim mu lijepo zdravlje. A večeras ovdje na Trgu Šehida u Kalesiji sa početkom od 20 sati najljepše sevdalinke i najljepše pjesme nastale na tragu sevdalinke pjeva doajen Sejo Pitić, pjeva vrhunska je pjevačica sevdalinke Hasiba Agić i vrhunski mladi izvođač sevdalinke, magistar etnomuzikolog Zanin Verbić. A kakva je to, šta je ono što će se moći večeras čuti? Bogata je naša tradicija, puno lijepih sevdalinka imamo i vjerujem da je teško odabrati repertoar, ali znam da zbog proba i zbog programa morate biti uvježbani. A da vam kažem, mi smo generalno uvježbani. Mi funkcionišemo tako što se očima jako dobro razumijemo. Ova ekipa koja će večeras nastupiti radi zajedno već nekih desetak godina. Puno ima lijepih sevdalinki. Nekako je repertoar ovih što stalno slušamo spao na desetak, 15 pjesama. Realna cifra je ipak četverocifrena. Funkcija Fondacije Sevdah jeste i da pronalazi neke zaboravljene pjesme, da ih vraća u medijski prostor, ali iznad svega i da na poseban način čuva pjesme koje narod zna i koje narod voli. Zato su naši koncerti uvijek protkani od pjesama koje po prvi puta nekako prezentujemo javnosti, a Boga mi u velikoj mjeri i od pjesama koje narod zna i koje narod voli, takvih će biti i večeras. Moram kazati da Fondacija Sevdah njeguje iznad svega dobru pjesmu i, kako bi rekao, umjetnički bosanski duh, umjetnički duh u muzici. Tako da neće biti večeras samo sevdalinke, bit će i pjesama nastalih u novije vrijeme, a pjesama koje mirišu sevdahom ili u najmanju ruku koje prosto mirišu Bosnom. Da vas pitam, i moje zapažanje da je večeras na sceni, pored doajena naše sevdalinke, jako mlada ekipa i raduje vidjeti mlade ljude koji evo ušli su u koštac s vremenom i odlučili sačuvati naš Sevdah. Da vam kažem, meni je 26 godina. Ja sam presretan što pripadam generaciji izvođača sevdalinke čiji su predstavnici Zanin Verbić, Alma Subašić i još neki vrhunski izvođači sevdaha. Iz Tuzle je naša drugarica Azra Malkić, također vrhunska pjevačica sevdalinke, novije generacije. Dugo se nije pojavila generacija
pjevača. Imali smo mi dobre, izuzetne pojedince, ali se dugo nije pojavila dobra generacija pjevača, obrazovanih pjevača. Svi smo visoko obrazovani. Dosta nas je sa muzičkim akademijama završenim i svi gajimo se dalinku. To se čini mi se, nikad nije desilo. I s te strane je moje ogromno zadovoljstvo da radim s tim ljudima, da radim zapravo i sarađujem i družim se sa ljudima koji u sebi imaju jednu izraženu istraživačku crtu, među kakvima svakako jesu i ovi maločas navedeni. Koliko ste zadovoljni učinkom i radom mladog Zanina koji će večeras nastupati? Zanin Berbić i ja se znamo, družimo, pazimo, sarađujemo. Dugo godina nas vezuju i najljepši studentski dan i mi smo, obojica smo etnomuzikolozi, obojica smo diplomirali smo u razmaku od pola sata. I nekako dugo vremena sam involviran u Zaninovu karijeru na način da pratim šta se dešava, na način da često nastupamo zajedno. I uvijek je nastup sa Zaninom Berbićem poseban izazov, jer kako bih vam rekao, pravi baštinik sevdalinke je onaj koji nikad jednu pjesmu ne otpjeva isto, kod Zanina ni druga strofa nije na Alkonoj prvoj. Jednostavno, čovjek koji živi sevdah, koji voli sevdah i koji sevdahu pripada 300%. Prelijepo ste ga najavili. Hvala na ovom razgovoru, želim vam uspješan koncert. Hvala vama, još jednom pozivam dakle da nam se pridruže svi ljubitelji sevdalinke sa područja Tuzlanskog kantona, svi koji nas gledaju i imaju mogućnost da od 20 sati budu tu na Trgu Šehida u Kalesi. Vjerujem da će ovaj trg večeras biti prepun zaljubljenika u sevdalinku. Spomenuli smo dobro poznata imena naše bosansko-hercegovačke umjetničke scene, čuvare tradicije, čuvare sevdaha. Ono što je zanimljivo upravo su mladi ljudi koji će priču o sevdahu nastaviti pričati i što je još bitnije, pjevati sevdah. Sa nama je Zanin Berbić, evo, koji je odlično najavljen od strane svog kolege. Dobrodošao u Tuzlanski kanton i emisiju Ljetni magazin. Mnogo vam hvala. Ja uvijek sam smatrao da sam nekako domaći ovdje, budući da godinama nastupam tu. Evo, na primjer, u Kalesiji sam nastupao neka 2009. godine, evo ovo mi je drugi put. I nadam se da ću se pokazati dobro kako je to bilo i 2009. godine. A što se tiče Tuzlanske televizije, za nju me veže i televizije Tuzlanskog kantona, za nju me veže moj prvi televizijski nastup s Omerom Pobrićem neka 2007. ili 2008. godine, tako da jako mi je drago što se ovo dešava u ovom momentu sada. Nama je drago što evo jedan mlad čovjek stoji ovdje ispred nas i vidimo mladog čovjeka koji će očuvati sevdah. To danas nije baš česta pojava. Sevdah je vrlo zahtjevna umjetnost. Pa evo otkud volja, želja i ljubav za sevdah. Pa naravno, to nije česta, nažalost, pojava. Međutim, ja smatram da to mnogo govori, nažalost, o deformitetu ovog društva. Jer mislim da je sasvim logično da jedan Bosanac pjeva bosanske pjesme. Tako da, mislim da da su malo drukčije okolnosti i u našoj državi i u svijetu, mislim da bi to bilo normalno, ali ja to nažalost živimo u društvu u kojem je to kao neki ekskluzivitet, ja razumijem u potpunosti to. Ali da, u posljednje vrijeme ponovo se intenzivirala priča o sevdahu i evo vidimo da je to sa razlogom. Ono što raduje su ljudi koji dolaze i uživaju u sevdah pričama, a vi ih dočaravate svaki interpretator na svoj način. Pa reci mi šta je ono što ti daješ? To što ste sada rekli je samo pokazatelj činjenice da je sevdalinka kao tradicijski oblik narodnog muzičkog izričaja visokog umjetničkog nivoa. Jer je poznato da u tradiciji pojedini oblici ponašanja ili pojedini oblici umjetnosti nastaju pa nestaju zavisno od društveno-političkih i društveno-socijalnih okolnosti. Međutim, evo, pokazuje se da sevdalinka u svakom vremenu, pa i u ovom turbulentnom, da moglo bi se reći nesevdalijskom vremenu, gdje je, da tako kažem, trka frka oko svega, sevdalinka ipak pronalazi svoju publiku, što ukazuje na to da u njoj ima nešto univerzalno, što odgovara svakom vremenu, a to je i svaka prava umjetnost
u svakom vremenu je aktuelna i moderna. Možda nije popularna, ali je moderna. To će večeras svakako vidjeti i osjetiti svi oni koji dođu ovdje da vas podrže. Hvala što ste evo bili naš gost i evo nadam se da ćete se sa publikom večeras ovdje izuzetno lijepo provesti i evo ponijeti u Sarajevo lijepe uspomene. Mnogo vama hvala i evo ja ću iskoristiti priliku da sve gledatelje pozovem da dođu večeras i da uživaju u svojoj pjesmi, u bosanskoj pjesmi. Hvala još jednom. Čuli ste, znači, ukoliko nemate nikakvih obaveza, ukoliko imate goste koje želite počastiti lijepim pjesmama, Kalesija u 20 sati veče Sevdaha. Ono što ja moram reći, inače mobitel nikada ne držim kod sebe kada se javljam uživo, da trenutna temperatura u Kalesi iznosi 34 stepena i to je vrlo zanimljivo zbog toga što već u subotu slijedi veliki pad temperature na 25 stepeni, a zatim u nedjelju na 20 stepeni. Zvuči nevjerojatno, ali istinito, stoga pripremite se, nemojte reći da mi nismo prvi koji smo vas informisali o ovome. Znači, ekipa Ljetnog magazina, Radio Televizija Tuzlanskog kantona. Veliki pozdrav od kolege Muhameda Kahrimanovića i mene.